Ovo su kadrovi treninga Hrvatske nogometne reprezentacije na stadionu u Bursi. Trening je otvoren 15 minuta za medije. A ovo je pogled na velebnu Kimsah arenu. Stadion Bursi. Kluba koji se natječe u trećoj ligi Turske. Taj klub nekada je bio prvak. 2010. godine, kada je premijer nastupio u Ligi prvaka, a nakon toga krenuo je strmoglav pad i danas je Bursa treći ligaš. Stadion je kapaciteta 44.000 gledatelja, bit će ispunjen do posljednjeg mjesta. Trening hrvatskih nogometaša gledaju i direktor HNS-a Svetina, sportski direktor Stipe Pletakosa i predsjednik HNS-a Marijan Kustić. Veliko zanimanje Turaka vlada za ovu utakmicu. Prvu utakmicu nacionalne momčadi na domaćem tlu nakon katastrofalnog potresa u regiji Gaziantep.